Mi smo znači znali da će se to dogoditi, ali nismo znali da će se to na ovakav način. Po svim pravilima koje postoje u nekakvom statutu grada, odnosno prije općine, kad se radi ovakva stvar, trebalo je sada zbog građana da svi dođu na njih sela i da se dogovorimo džentlmenski kako spoli. Drug će izgledati. Potpis našeg predsjednika je ilegalan i on šteti našim dugoročnim interesima. Ne radi se o granici, to je pregrub izraz, radi se o administrativnom području. Zašto naša mjesna zajednica ne bi kontrolirala jedan dio još te državne zemlje? Šta znači kontrolirala? Mi smo svjedoci da u zadnje vrijeme na prostoru naše mjesne zajednice ljudi prodaju parcele i uzimaju novac, a mi sebi ne moramo osnovne stvari napraviti sve koje nam trebaju. Da li nam to još treba za ovaj mali dio tu koji ostaje, ja vas sve tu pitan, osobito ove mlađe ljude koji trebaju sutra ovdje živjeti, kojima će trebati plac i ostale stvari. Znači, mi smo prije 15 dana uputili pismo načelniku općine, odnosno gradonačelniku, da se to razmotri, da se organizira zajednički sastanak, da se faktički ne kroji odjelo, tu je to pismo, ime će da postati čitati, bez krojača, da se i mi nešto pitamo. Sve je to izigrano, znači, oni su došli tu na sastanak, sa nekakvom silom, nije uopće bilo nekakvom normalnom građanom. Znači, jedna od rečenica sa tog sastanka je bilo, ako se ne moram dogovoriti, bit će tako, neko će drugi uvijeti. Da li smo mi toliko slabi, ovdje svi prisutni koji se to tiče, da ćemo dopustiti da se tako nešto dogodi. Mislim, to administrativno područje koje, ja ne bih to nazvao granica, to je administrativno područje, nikada to nije bilo u povijesti njihovog vodka. Brig, znamo šta je bila je crkva, Marušći kutle, Trebići, sve ostalo. Ovo sve ostale su imperialne težnje koje su smiješne u današnjem vremenu kad je nas tako malo u ovoj državi i proizvode su nepotreban sukob između nas i mi, a živit ćemo tu narednih 100 godina, odnosno tu su generacije mlađe koje će to raditi. Evo vidite šta smo gradonačelniku poslali. Poslali, međutim, 13.3. evo datum protokola. Gradonačelniku grada. Povodom formiranja nove MZ na području bivše MZ, inicijativni odbor sastavljen od žitelja Dubokog Mokrog, prepoznaje nezadovoljstvo za prepaštenje građana iz Mokrog izazvano netransparentnim i po interese građana pogubim novim administrativnom područjem ustrojem mjesne zajednice nakon zahtjeva građana grupe zaselaka Pribinovići, Penavići, Režići, Brig, Marušići, Burića, Brig. Ustrojenoga na sjednici općinskog vijeća 27.2.2015. Razumijemo i prihvaćamo legitimnu inicijativu građana, administrativno i društveno situiranih u okviru mjesnih zajednica jedinica lokalne samouprave grada Široki Brijeg, tako i ovdje apostrofiranu inicijativu zainteresiranih građana bivše MZ Mokro za diobom administrativnog područja MZ Mokro na dvije mjesne zajednice. Međutim, ne razumijemo i ne prihvaćamo netransparentne i nezakonite postupke predsjednika mjesne zajednice Dražena Čolaka i njegovih principala u vezi s novim aranžmanima izvedbe nepravednog i nelogičnog administrativnog područnog ustroja nove MZ Brig. Budući su konkretni građani mjesnog područja bivše i sadašnje MZ Mokro u potpunosti zaobiđeni u kreiranju administrativnog područnog rješenja novih mjesnih zajednica kao da i živih nema. Mimo vlastite volje i znanja zlouporabom položaja i ovlasti od narođenog predsjednika Dražena Čolaka tražimo neopozivo obustavljanje daljnjih aktivnosti reparcializacije bivšeg područja MZ Mokro dok se ne stvore uvjeti zakonitog, transparentnog, stručnog i poštenog kreiranja budućeg administrativnog područja dviju MZ koje kreacije će zadovoljiti posebne i zajedničke, prostorne, komunalne, općenito društvene i razvojne interese svih građana, tih ustrojbenih razina lokalne samouprave. Da bi se onemogućila nezakonita i cijeli postupak vratio u okvire zakonskih, demokratskih postupaka i povratilo političko i ljudsko dostojanstvo građanima mjesnog područja, inicijativni odbor građana Mokro predlaže sazivanje zbora građana. Na tom legalnom narodnom sastanku treba se postići dogovor o svim pitanjima koja se nameću objektivno i temeljem prirode i nužnosti postizanja uravnoteženih i socijalno-ekonomskih razvoja održivih rješenja za budući život i rad svih zainteresiranih strana, koja pitanja se neminovno pojavljuju zbog novih administrativno-područnih aranžmana MZ Mokro podjelom na dvije mjesne zajednice. Naravno, nije nam na kraj pameti dovoditi u pitanje volju interese naših prijatelja, susjeda i sugrađana,
koji s pravom artikuliraju svoje interese i objedinjavaju njihov kapacitet da bi te interese u svim sadržajima i ostvarili, sada i u budućnosti. Logički je zaključak da i mi zainteresirani građani koji ostajemo dosadašnjoj temze mokro, želimo isto, ni manje ni više. To želimo sebi, želimo i našim prijateljima, to je učerašnji administrativno-socijalni sugrađan. Međutim, ne možemo prihvatiti praksu kojom se u ime nas odlučuje bez nas. Šivanje odijela prije uzimanja mjere nikada nije dobra praksa, niti valja odijelo, niti krojač. Ne želimo biti takav model kojemu je odijelo skrojeno, hoćemo sudjelovanje u krojenju, neovisno od kvalitete štopača. Krojač, konkretno Dražen Čolak, predsjednik Temze Mokro, nije zaštitnik zakonitosti i legitimnih interesa građana. On je naše interese drastično ugrozio, prekrižio je svoje susjede kao ljude, ponizio naše ljudsko dostojanstvo i politički subjektivitet. Svjesni svoje pozicije, uloge i odgovornosti, svoje interese, interese naše djece, ni pod kojim uvjetima ne smijemo bagatelizirati i svesti na besramno podkusurivanje i nečasno sluganstvo. Iz tih opravdanih razloga, sa zabrinutošću, skrećem ozbiljnu pozornost na ovakvu praksu, koja može imati nesagledive posljedice po budući socijalni ambijent na ovom području. Također smatramo da je nužno preveniranje budućeg nepovoljnog razvoja socijalne i političke krize, osmišljenu amortizaciju nezadovoljstva građana koje je izazvao nitko drugi do predsjednik mjesne zajednice Mokro i njegovi savjetodavci. Mi građani mjesnog područja znamo tko su, to i onako nije važno u ovom trenutku. Međutim, istodobno vjerujem da je nezamjenjiv dijalog, dogovor i kompromis u rješavanju potencijalno konfliktnih situacija. Tako i u nastaloj situaciji u vezi s podjelom bivše Temze Mokro. Dogovor se prije svega treba temeljiti na principima uzajamnog uvažavanja i poštovanja. Temeljem na sili argumenata, a ne argumentima sile, nikako nametanje rješenja uske grupice ljudi koji nemaju nikakav mandat, niti legitimitet ispred građana mjesne zajednice za takvo što. Praksa nametanja volje i rješenja uske grupe ljudi temeljena samosviđajućim uskogrudnim interesima pojedinaca interesnih skupina dovela je do podjele Temze Mokro i mnoštva problema vezanih za važna pitanja žitelja Mokro. Proteklih nekoliko godina svjedoci smo neviđene zlouporabe položaja i ovlasti vodstva Temze Mokro i djelovanja protiv legitimne težnje za stvaranje boljih uvjeta za svakodnevno življenje mještana mjesne zajednice Mokro. Umjesto da mjesna zajednica bude zakonska i društvena spona za stvaranje boljih uvjeta za život građana, upotrijebljena je protiv interesa onih zbog kojih je predviđeno njeno postojanje. Mi, članovi inicijativnog odbora, pozdravljamo prirodnu, socijalno-ekonomski uvjetovanu podjelu i nastanak nove MZ i smatramo da je to korak u pravom smjeru i predlažemo organiziranje zvaničnog sastanka zainteresiranih strana na kojem će se postići puna suglasnost o svim pitanjima koje dolaze na red samim činu nove administrativno područje podjele Mokro. Također, mišljena smo da na sastanak nove MZ predstavlja, da nastanak nove MZ predstavlja logičan slijed vremena u kojem se napokon razumski i očevidno priznaje realnost razvođenosti mjesne zajednice Mokro i postojanosti mnoštva interesa koji su dosigli toliki stupanj antagonizma da ih uz najvišu moguću volju svih zainteresiranih nije moguće uskladiti bez novog administrativnog područja ustroja što razvojno korespondira sa modernim vremenima i nadolazećih potreba. U prilog gore navedenom prilažemo potpise građana mjesnog područja potrebne za zazivanje zbora građana mjesne zajednice Mokro. Inače, endemičnu pojavu u dotičnoj MZ Mokro u proteklih 20 godina. Također prilažemo peticiju s potpisima mjesta novog naselja kojom izražavaju svoju želju za ostankom staroj MZ Mokro gdje po svim segmentima društvenog života pripadaju. U nadi da ćemo u vama imati iskrene suradnike i podržavatelje svega dobrog i razvojnog, važno za našu buduću MZ, život i rad svih građana mjesnog područja, primite naše prijateljske iskrene i srdačne pozdrave. Međutim, ovo je on sve fino pročita, a sad Minat Navikane neće povući. Eto, da znate, to je naš gradonačelnik koji će doći, ako mogne mandat, opet fino će nam pričati kad pred izbornoj kampanji. Mjesna zajednica Brig će se odvajati. Apsolutno mi podržavamo njihovu želju. Vjerujem da će biti bolje i njima i nama, jer vrlo smo i raštrkani bili. Nikad nije bilo transparentnosti, ni zajedničkog nekog stava, ni rada u mjesnoj zajednici. U proteklih, ne samo ovom mandatu, protekla i dva mandata prethodnika gospodina Dražena Čolaka, isto je se radilo sve samo ne ono što treba. Znači, nikad nije donešen statut. Mjesna zajednica Mokro
je pravna osoba koja bi imala svoj pravni akt na osnovu čega radi i odlučuje. Međutim, to nikad nije donesen statut mjesne zajednice moguće. U zadnjem mandatu, evo, tu je bio i Ante i ja, tražili smo i odražena da sazove vijeće, da donesemo statut, da imenujemo supotpisnike računa. Neka ja ću dobiti tamo, malo, ja, vidit ćemo ko će biti supotpisnik. Mislim, to sve malo one ružne stvari, ružne riječi, umjesto da radimo po zakonu, znači statutu, gdje možemo na osnovu čega i raditi i dogovarati se i odlučivati, sprovoditi taj zakon. Išli smo kod načelnika općinskog vijeća, kod Markića koji je za društvene djelatnosti. Sve smo poduzimali, tražili, međutim ne nailazimo na plodno tlo. Jednostavno kaže, sve su pravne procedure urađene, nemamo mi šta s vama razgovarati, evo, dali smo jučer kod Mire bili, malo mogu reći slobodno da se jednostavno prikazuje nam silu da on može uraditi kako hoće. Neću, tražim od njega, molimo ga da povuče odluku u razgraničenju dok se ne dogovorimo. Kaže, neću ja povući. Jednostavno neću ja povući. A ne? Zašto je se to desilo? Kako bez nas neko mora dogovoriti? Dva brata kad se hoće podijeliti sidu, stave bocu vina na stol pa se dogovaraju. A ovdje je jednostrano, znači, apsolutno. Mi smo ih podržavali. Što neću podržati? Bolje se rastati nego se svađati. Međutim, stavljati granice bez naših znanja,